U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, mir vama. Draga braćo i sestre, draga braćo svećenici, dragi svećenici koji nas pratite preko sredstava društvenog priopćavanja, draga braćo i sestre koji nas pratite također na isti način, dragi prijatelji koji ste ostali vani, draga braćo i sestre koji ste uspjeli ući unutra, tužno je ovako, evo naša katedrala odjekuje, ali evo, iako je prošla već godina dana, nikako se na ovo naviknuti. Nadam se da se i nećemo naviknuti, da će se ovo što prije promijeniti, da ćemo moći ponovno biti zajedno u punoj katedrali. Ali evo, još to nije moguće, no možemo biti zajedno. I možemo biti s našim Gospodinom. Svim svećenicima čestitam svećenički dan. Pozdravljam osobito vas i čestitam vama koji niste s nama. Ali sve nas pozivam, evo, da se na trenutak saberemo i dozvolimo Gospodinu da On sa svojom radošću, koja ima drukčije kriterije od ovih naših ovozemaljskih, zahvati u našu nutrinu, promijeni ovu našu situaciju, promijeni nas i učini nas radosnima, a tim i sposobnima za odgovoriti na izazove onog poslanja koje Bog ima s nama. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, dijelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas za djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Thank you.
se. Bože, ti si jedinorođenoga Sina svoga pomazao Duhom Svetim za Krista i Gospodina. Mi smo postali dionici njegova posvećenja. Daj da u svijetu budemo svjedoci njegova otkupljenja. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, posve vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Izaije. Duh Gospodnji na meni je, jer me Gospodin pomaza, posla me blagovjesnikom biti siromasima, iscijeliti srca slomljena, zarobljenicima proglasiti slobodu, sužnjima oslobođenje, proglasiti godinu milosti Gospodnje i dan odmazde Boga našega, utješiti sve ožalošćene, razveseliti žalosne na Sionu, dati im vijenac umjesto pepela, ulje radosti mjesto ruha žalosti, pjesmu zahvalnicu mjesto duha očajna. A vas će zvati svećenici Gospodnji, nazivat će vas službenici Boga našega. Vjerno ću ih nagraditi nagradom i sklopiti s njima savez vječni. Slavno će im biti sjeme među pucima i potomstvo među narodima. Tko ih god vidi, prepoznaće da su sjeme što ga Gospodin blagoslovi. Riječ Gospodnja. Spasa mojega. Aleluja, mi tvoj, oj, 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 oj,
čitanje otkrivenja svetog Ivana Apostola. Isus Krist jest svjedok vjerni, prvorođenac od mrtvih, vladar nad kraljevima zemaljskim. Njemu koji nas ljubi, koji nas krvlju svojom otkupi od naših grijeha, te nas učini kraljevstvom, svećenicima, Bogu i Ocu svojemu. Njemu slava i vlast u vijeke vjekova. Amen. Gle, dolazi s oblacima i gledat će ga svako oko. Svi koji su ga proboli i naricat će nad njim sva plemena zemaljska. Da, amen. Ja sam Alfa i Omega, govori Gospodin Bog. Onaj koji jest i koji bijaše i koji dolazi, sve vladar. Riječ Gospodnja. Gospodin s vama. I čitanje svetog evanđelja po Luki. U ono vrijeme dođe Isus u Nazaret gdje bijaše othranjen i uđe po svom običaju na dan subotni u sinagogu te ustane čitati. Pruže mu knjigu proroka Izaije. On razvije knjigu i nađe mjesto gdje stoji napisano: Duh Gospodnji na meni je jer me pomaza. On me posla blagovjesnikom biti siromasima, proglasiti sužnjima oslobođenje, vid slijepima, na slobodu pustiti potlačene, proglasiti godinu milosti Gospodnje. Tada savi knjigu, vrati je poslužitelju i sjede. Oči sviju u sinagogi bijahu uprte u njega. On im progovori: Danas se ispunilo ovo pismo što vam još odzvanja u ušima. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, ovom misom u kojoj ćemo posvetiti ulja, a koju mi u Dubrovačkoj biskupiji slavimo u predvečerje Velikog četvrtka, obilježavamo i slavimo i svećenički dan uz čestitke svima nama svećenicima koje sam već uputio, koje sam nastojao
i pojedinačno uputiti svakom svećeniku dviju biskupija koje su mi trenutno povjerene, ali veliku zahvalnost za svećeničko služenje ovim dosta teškim vremenima za sve, pa i za nas svećenike, bilo bi dobro izreći nekoliko poticajnih misli upućenih nama svećenicima preko ovih malobrojnih predstavnika, svećenika ovdje u našoj Dubrovačkoj katedrali, ali vama vjernicima i posvećenim osobama koji ste tu, ali koji nam se niste mogli pridružiti, nego nas pratite zahvaljujući modernim sredstvima komuniciranja i izravnom prijenosu. Palo mi je na pamet da u ovoj godini, koju je u 150. obljetnicu proglašenja Svetog Josipa zaštitnikom crkve, Papa Franjo proglasio godinom posvećenom Svetom Josipu, ali godini kad mi u Dubrovniku obilježavamo 500. obljetnicu svečanog svetkovanja svetkovine Svetog Josipa, da se zagledamo u lik ovog sveca, u lik Isusovog oca i Marijinog muža, čovjeka koji je u teškim i zahtjevnim okolnostima, po mnogo čemu sličnim ovim našima i težim od njih, hrabro se i s velikom vjerom založio i izvršio ono skrovito poslanje koje mu je Bog povjerio u dijelu otkupljenja. I baš zato nam on, koji nam je zasigurno nebeski zagovornik svima, bez obzira koje zvanje ili zanimanje imamo, kako smo uključeni u crkvu i društvo, može biti uzor. Ipak želio bih u skladu s danom koji danas slavimo, svećeničkim danom, izdvojiti dvije kategorije osoba koje mi se čine da posebno trebaju svoje nadahnuće crpsti iz Josipovog izvora, a to su naši očevi i majke koji trebaju postati svećenici i svećenici, a s njima i druge posvećene osobe koji trebaju postati očevi i majke. Evo, pokušajmo najprije razmišljati o ovoj zadaći očeva i majki koji, zagledani u Svetog Josipa, mogu i trebaju postati svećenici. Sveti Josip nije bio svećenik, ali je postavši muž i otac postao i svećenik svojom uključenošću u povijest spasenja kroz predano služenje Bogu i njegovom poslanju u svojoj vlastitoj obitelji. On je kao svećenik, iako nije bio službeno svećenik, bio prenositelj Božje volje za svoju obitelj u odlučnim trenucima za tu obitelj. I tako, iako, ponavljam, formalno nije bio svećenik, postaje svećenik poslušan Božjoj riječi i onom planu koji ga nadilazi, prihvaćajući Mariju, prihvaćajući dijete koje ona nosi, a s tim i poslanje da bude djetetov zaštitnik i otac, ali kasnije učitelj i života i duhovnosti. Zahvaljujući njemu, Isus se mogao uključiti u društvo, u vjersku zajednicu i mogao je upoznati povijest svoga naroda koja je istovremeno i povijest spasenja. I mogao je, zahvaljujući Josipu, rasti u dobi i milosti, hraneći se unutar vlastite obitelji Božjom riječju, za koju ćemo čuti danas da je rekao kako je evo ta riječ postala stvarnost. I ovo današnje evanđelje pokazuje da je on zapravo rastao u obitelji koja je sudjelovala u bogoslužju zajednice, u to da kako spadaju i ona hodočasnička putovanja, hodočasnički pothvati koje je svake godine činila njegova obitelj. Zato je Josip model za svakog kršćanina,
osobito za svakog oca i svaku majku. I primjer kako svaki kršćanski otac i majka, što osobito dobiva na važnosti u ovom vremenu, može i treba unutar vlastite obitelji postati svećenik. To je uvijek bilo važno. A osobito ovim vremenima kad je uloga svećenika, nažalost, možda se to može reći i općenito za oca, poprilično poljuljana. Majke su nešto manje ugrožene, iako ni njima nije lako. Da bismo to promijenili, trebamo prestati slijediti one svoje ljudske snove koji nas često začahure u sebične interese, koliko god da se nama čine korisnima, kako bismo kao i Josip mogli za sebe i svoju obitelj u kojoj kao muževi i očevi, odnosno supruge i majke, vršimo svećeničko poslanje biti slijeditelji Božjih snova, prihvaćajući i živeći Božju volju za sebe i one koji su nam povjereni. Slijedeći ne svoje, nego Božje snove, a njih se može otkrivati i slijediti samo kroz molitvu. Sveti Josip je znao pratiti i podržavati druge u njihovom pozivu i brinuti se za osobe koje su mu povjerene. To je, dragi očevi, obitelji, također i drage majke, i vaše poslanje. Želite li ga ispuniti, trebate postati u svojoj obitelji svećenici, a to uz brigu za materijalno uključuje osobito brigu za duhovno, bez kojeg vaša obitelj neće i ne može izbjeći zamkama ovog svijeta i vremena i bez čega članovi vaše obitelji neće moći otkriti ono poslanje koje Bog ima s njima i staviti mu se potpuno na raspolaganje onako kako su to činili članovi svete obitelji. Dok ovo govorim, sa zahvalnošću se sjećam svojih pokojnih roditelja, osobito pokojnog oca koji je, iako bi to često zbog umora bilo uz puno zijevanja, u mojoj obitelji redovito predvodio večernju molitvu, ali za svakog od nas članova svoje obitelji imao neku posebnu molitvu i posebnog zagovornika kojemu se utjecao. Vjerujem da je među njima bio i sveti Josip. Kasnije, kad su moji roditelji postali stariji, tu su molitvu nastavljali u ranim jutarnjim satima i prije ustajanja dok smo mi drugi spavali. I tako su nam bili ne samo naš otac i majka, nego i naši svećenici. Oni koji nam nisu samo prenijeli fizički život, brinuli se za naše ovozemaljsko dobro, nego su nas povezivali s Bogom. Bogu prenosili naše potrebe, ali nama prenosili Božju riječ i Božje poruke. No, krenimo i na onu drugu misao o svećenicima kao i drugim posvećenim osobama koji trebaju postati očevi majke. Sveti Josip nije bio ni otac u pravom značenju te riječi, ali je to postao. Postao je jer je bio čovjek pravedan. Među različitim tumačenjima njegove pravednosti ima jedno tumačenje prema kojemu je Josip želio Mariju potajice otpustiti jer se nije smatrao dostojnim biti sudionikom poslanja koje je Bog povjerio. Želio se s poštovanjem prema otajstvu Marijine trudnoće povući iz Marijina života. Ali njegova pravednost ide i korak dalje. Nakon što je spoznao da je Božja volja drukčija, da ga je Bog nedostojnog učinio dostojnim za službu koju mu povjerava, Josip se odriče svojih planova i svojih snova i spremno slijedi Božje snove. I tako postaje primjer za nas svećenike i za naše zvanje koje nam može biti i jest upućeno samo ako smo pravedni. I može biti ostvareno onako kako treba samo ako se odrečemo svojih snova i slijedimo Božje snove. Biti pravedni znači biti poniznik zbog svoje nedostojnosti pred svećeničkom službom i poslanjem koje nam se povjerava. Bez te skromnosti ne može se biti svećenik. Ne smije se biti svećenik.
ali i spremnosti ostaviti svoje snove i planove, pa i svoje strahove i svoje nesigurnosti pred poslanjem koje nam se povjerava kako bismo mogli slijediti Božje planove i Božje želje. Ovo je preduvjet bez kojeg sveti Josip ne bi mogao niti prihvatiti, ali kamoli izvršiti poslanje na način oca. A on je, iako to nije bio u biološkom smislu, doista bio Isusov otac. Jer otac nije netko tko fizički sudjeluje u nečijem začeću, kako to primjećuje i naš Giboni u jednoj svojoj pjesmi kad pjeva što on ima s ditetom u tebi, što ti vridi da ga prizna kad zavolio ga ne bi. Otac je onaj tko zavoli, čuva, hrani, brani. Zato je sveti Josip doista Isusov otac. I zato poput njega i mi svećenici možemo i trebamo biti očevi, ali i majke. Inače ništa od našeg svećeništva. Poput njega koji je bio pravi Isusov otac, iako to nije bio na tjelesan način, trebamo u vršenju svoje svećeničke službe biti istinskim očevima, onima kojima nas je Gospodin poslao, iako nemamo vlastitog potomstva. To se isto može reći i za sestre redovnice i braću redovnike. No kako možemo biti očevi, kako možemo biti majke na način svetog Josipa? Da zavolimo, da čuvamo, da hranimo i branimo one koji su nam povjereni. U apostolskom pismu Patris Corde, koje je papa Franjo napisao povodom godine svetog Josipa i u kojem opisuje svetog Josipa kao ljubljenog oca, oca punog nježnosti, poslušnog oca koji prihvaća, oca koje rasi kreativna hrabrost, marljivog i poniznog, papa Franjo između ostalog piše i ovo. Očevi se ne rađaju, već postaju. Čovjek ne postaje otac jednostavno rođenjem djeteta, već preuzimanjem odgovornosti da se brine za to dijete. Koliko god čovjek prihvati odgovornost za život drugoga, na neki način toj osobi postaje otac. Evo, draga braćo svećenici, zadaće koju ovaj svećenički dan stavlja pred nas. To je zadaća i za vas, posvećene osobe. Vjerujem da se svatko od nas, osim ovog pogleda na svetog Josipa i njegovo očinstvo, može prisjetiti i nekog svećenika ili neke drage druge posvećene osobe koji su u njihovom životu odigrali važnu, ne samo svećeničku ili redovničku, nego i očinsku ili majčinsku ulogu. Vjerujem da i među vama, braćom i sestrama, laicima, postoje takvi svećenici, takve redovnice i redovnici. Iako se lik svećenika kao oca zbog nevjere izdaje poslanja nekih od nas u posljednjim desetljećima poljuljao, ipak većina svećenika, kao i drugih posvećenih osoba, živi svoje svećeništvo i posvećenost na način očeva i majki. Rado se prisjećam svog pokojnog župnika koji u svojoj pobožnosti osobito isticao lik svetog Josipa. Zahvaljujući njemu i njegovoj očinskoj figuri, ja sam, a i mnogi drugi, prepoznao svoje svećeničko zvanje kao svoj poziv. Toliko je drugih sličnih njemu. Daj Bože da se to i za nas sutra može reći. Ali da bi se to moglo reći, nije dovoljno biti samo svećenici, posvećene osobe, nego trebamo postati i očevi, pa i majke, za one koji su nam povjereni, za svoju braću i sestre, poput svetog Josipa, koji nam je primjer. Neka nam on bude i zagovornik.
Predragi sinovi, dragi svećenici, kako ovdje, tako i vi koji nas pratite, slavimo godišnji spomen dan kad je Krist podijelio svoje svećeništvo apostolima i nama. Hoćete li sada pred svojim biskupom i svetim Božjim narodom obnoviti obećanja što ste ih nekoć dali? Hoćemo. Hoćete li se tješnje povezati s gospodinom Isusom i njemu su obličeni odricanjem samih sebe potvrditi obećanja svete službe što ste ih potaknuti Kristovom ljubavi na dan svog svećeničkog ređenja s radošću dali njegovoj crkvi? Hoćete li biti vjerni djelitelji Božjih otajstava po svetoj Euharistiji i drugim liturgijskim činima? Hoćete li vjerno vršiti svetu službu naučavanja slijedeći Krista, glavu i pastira, bez želje za dobitkom, vođeni jedino revnošću za duše? Hoćete li u konačnici svoje svećeništvo živjeti na način da budete očevi? Vi pak, dragi sinovi i kćeri, molite za svoje prezbitere, da Bog obilato izlije na njih svoja dobra, da bi kao vjerni službenici Krista, vrhovnog svećenika, doveli vas k njemu, izvoru spasenja. Recite: Kriste, čuj nas, Kriste, usliši nas. Kriste, čuj nas, Kriste, usliši. Molite i za mene da ostanem vjeran apostolskoj službi, što je povjerena meni nevrijednome, te danomice bude među vama sve življa i savršenija slika Krista svećenika, dobrog pastira, učitelja i sluge sviju. Kriste, čuj nas, Kriste, usliši nas. Molite i za vašeg novog biskupa da ga što prije gospodin providi ovoj crkvi, kako bi vas mogao kao otac voditi u ljubavi Kristovoj. Kriste, čuj nas, Kriste, usliši nas. Sačuvao nas Bog sve u svojoj ljubavi i sve nas, pastire i ovce, doveo u vječni život. Amen. Thank you.
braćo i sestre, blagosivamo dva ulja, bolesničko i katekumensko, i posvećujemo krizmu. Nadam se da će ovom krizmom koju ćemo danas posvetiti uz naše krizmanike, novokrštenike, nadam se i pokojeg svećenika, biti pomazan i budući biskup ove crkve, pa evo molim osobito da njega i njegovo poslanje uključite u svoje molitve. Slijedi najprije blagoslov bolesničkog ulja. Ono nam je osobito važno u ovom vremenu. Molimo Gospodina dok se ulje bude blagosivalo da nas Gospodin oslobodi od bolesti i pandemije koja ugrožava naš način života. A mnogi će zbog nje i izgubiti ovo zemaljski život. Bože, Oče svake utjehe, po svom si Sinu htio vidati rane bolesnih. Milostivo čuj vapaj naše vjere. Molimo te, pošalji duha svoga svetog branitelja s neba ovaj rod ulja, što si ga dobrostivo iz zelenih stabala za okrepu tijela proizveo. Tvojim svetim blagoslovom. Bilo ono svakomu tko se ovom pomašću pomaže zaštita tijela, duše i duha, te svaku bol, nemoć i jad odagnalo. Neka nam ono bude sveto ulje koje ti, Gospodine, blagoslovi u ime Gospodina našeg Isusa Krista, koji s tobom živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Slijedi katekumensko ulje. Evo, molimo za sve one koji nisu još otkrili Isusa Krista i nisu postali njegovi vjernici, da Duh Sveti potakne u njima želju da upoznaju Krista i da ga mogu upoznati, da mu mogu se potpuno staviti na raspolaganje u onom pozivu i poslanju koje Bog ima po Isusu Kristu s njima, koji ima sa svakim čovjekom. Bože, snago i zaštito svoga naroda, ti si u stvor ulja stavio znak snage. Blagoslovi ovo ulje i katekumenima koji se njime mažu udjeli jakost, da prime božansku mudrost i jakost, dublje shvate evanđelje Krista tvoga, velikodušno prihvate napore kršćanskog života, te postanu dostojni posinjenja i raduju se preporođenju i životu u Tvojoj crkvi, po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. I slijedi, evo na kraju, posvećenje krizme koja se miješa s mirodijama i evo, kojoj osobito preporučujem, kao što sam već rekao, vašeg novog biskupa, ali i sve one koji će se s ovim uljem pomazati. Pomolimo se pred draga braćo i sestre, Bogu Ocu svemogućemu, da ovu pomast blagoslovi i posveti, a oni koji se njome budu mazali izvana, da budu iznutra pomazani i tako postanu dostojni božanskog otkupljenja. Bože, tvoče svakog rasta i duhovnog napretka, primi dobrostivo izraz zahvalnosti što ti ga našim glasom crkva radosno iskazuje. Ti si u početku zapovjedio da zemlja proklije plodonosnim stablima među kojima niču masline, službenice i darovateljice ove blagorodne tekućine kojih će rod svetoj krizmi poslužiti. I David je proročkim duhom unaprijed upoznao tajstva tvoje milosti, te je opjevao da će se lica naša ulju razveseliti. A kad je
krivica svijeta razlijevanjem potopa oprana, golub je maslinovom grančicom pokazao sliku budućega dara, te tako vraćeni mir zemlji najavio. A u posljednja vremena dijelom nam je obznanjeno, pošto se krsnom vodom sve krivice brišu, mazanjem ovog ulja naša lica postaju radosna i vedra. Stoga si Mojsiju, sluzi svojem, naredio da... Arona, brata svoga, vodom oprana izljevanjem ove pomasti učini svećenikom. A i veća je čast ulju iskazana, kad je sin tvoj Isus Krist, naš gospodin, tražio da ga Ivan u vodama Jordana opere, te duh sveti u liku goluba najsišao. A ti si svojim glasom dao svjedočanstvo da je sam pomazanik miljenik tvoj. I tako si potvrdio da ga je prorok David u proroštvu opjevao kako će kao nitko od drugova njegovih uljem radosti biti pomazan. Tebe stoga, gospodine, usrdno molimo. Dostoj se svojim blagoslovom posvetiti ovu pomast i dajoj silu svetog duha djelovanje moći tvoga Krista, od čijeg svetog imena dobiva naziv krizma, a kojom si pomazao svećenike, kraljeve, proroke i mučenike svoje, da onima koji će se krštenjem duhovne kupelji nanovo roditi, stvor krizme u sakramenat punog spasenja i života potvrdiš, da izlivši posvećenje pomazanja i otklonivši pokvarenost prvog rođenja, postanu hramom tvog veličanstva i zamirišu nedužnošću ugodnog života, da po tvojoj otajstvenoj uredbi obasuti kraljevskom i svećeničkom i proročkom čašću obuku odjeću neraspadljiva dara, da budeš onima što se iz vode i duha svetog nanovorode krizma spasenja, te ih učiniš sudionicima vječnog života i dionicima nebeske slave. Po Kristu, gospodinu našemu. Thank you.
Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Gospodine, molimo da snagom ove žrtve odložimo starog čovjeka i obučemo novog u pravednosti i svetosti. Po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Srca i na Boga stavljena. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine, Sveti Oče, svemogući i vječni Bože. Ti si jedinorođenoga Sina svoga pomazao Duhom Svetim za svećenika novog i vječnog saveza i odredio da njegovo svećeništvo dalje živi u tvojoj crkvi. On sav svoj narod odlikuje kraljevskim svećeništvom, iz ljubavi prema braći i sestrama odabire ljude koji polaganjem ruku postaju dionici njegove svećeničke službe. Oni obnavljaju žrtvu spasenja u njegovo ime. Tvojim vjernima priređuju vazmenu gozbu, prednjače ljubavlju, hrane ih tvojom riječju i svetim otajstvima. Posvećuju život tebi i spasu braće i sestara. Nastoje postati slika samoga Krista i postojano svjedočiti ljubav i vjernost tebi. Zato i mi, Gospodine, s anđelima i sa svima svetima tebe slavimo i ushićeni kličemo. Sveci Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom Duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen.
Tajna vjere. Gospodine, navještamo Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći, dakle, spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kaleš spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smirno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jednom. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Matom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života. Sa blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, sa blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, sa blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvo Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Da bismo mogli poput svetog Josipa biti očevi i majke, a onda i svećenici, obratimo se nebeskom Ocu i od njega učimo kako je to biti otac i biti majka, a onda i na pravi način svećenik. Recimo onako kako nas Isus naučio. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Hriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem, molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vas da s vama. Za koji trenutak ćemo pristupiti pričesti. Kažu da je sveti Josip svećenik, a i svećenici su očevi Isusovi, zato što Isusa mogu držati u rukama kao što je On držao. Svi mi možemo, evo, primiti Isusa u svoje ruke,
privinuti ga na svoje srce, pa evo pokušajmo doista ovom činu pričesti pristupiti na taj način da postanemo svjesni tog trenutka u kojem nam Isus dolazi u ruke. Predaje nam se potpuno kako bi mogli postati njegovi očevi i nakon toga doista biti očevi i sestre. Očevi, ali i braća i sestre jedni drugima. Evo jaganjca Božjega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da priđeš u potkrov moj, nego samo reci riječi, odreče duša moja. Thank you.
Pomolimo se. Svemogući Bože, okrijepio si nas svojim tajnama. Smirno te molimo da u svijetu širimo Kristov duh i ljubav. Po Kristu, Gospodinu našemu. Gospodin s vama. Bilo ime Gospodnje blagoslovljeno. Pomoć je naša u imenu Gospodina. I blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u